Povjetarac bola. Stihove napisala i govori Slađa Kjurik. Gdje si noćas usnuo, ispod čijeg krova? Da li tebe dotiče povjetarac bola? Svud prolaze sjene ko tužna muzika, a oči mi pune izblijedjelih slika. Osvrnem se nazad, tama i tišina. Kad pogledam naprijed, zove me daljina. Okreću me tiho oblaci od snova, dok zatvaram vrata povjetarcu bola. Tebi šaljem čežnju da te zagrli i svu tugu obriše kapima ljubavi.